Ja tako otprilike procenim. Postoji mogućnost da vas neko mijenja ovdje sud? Pa svi su pravi. Jeli Lakić saglasan s tim? Nisam. S obzirom da nastavljamo sa... Nisam saglasan, tek je on tu, pa... Dan komar. Ako niste saglasni, onda ćemo odbiti zahtjev branioca. Jer ima dva branioca, vama su postavljena po službenoj dužnosti. Tako da... Sudija, ovo nije prvo... Šta ukidate meni ovako, onako? Predsjedniče, redlak. Ja sam se ponukao onome s čime ste vi prošli put mene ohrabrili. I vi ste rekli da, eto, za dvije godine ja sam jedan pretres tražio da se odgodi. Branio Čevra, ja sam postavio pitanje da toga da vam izađem suze. Da. Vjerujte. Ja sam već kupio kartu. A nema potrebu, čin će u napor da nekoga postavim po službenu dužnost samo za to ročište, koje nema sa Lakićem apsolutno odbrane nikakve veze, jel? S obzirom na svjedoke koji će svjedočiti sljedeći. Ali možda ćemo pitanje, imi. Pa imat ćete priliku na sljedećem ročištu daću. Ko što smo imali sudija, isti slučaj, ovo nas već desilo. Sljedeći put i možete... Meni se već desilo to. Ili razumijete što govorim, Branović? Ja se izvinjavam vama, ali meni se to desilo sa onim svjedocima. Sa svjedocima optužbe. Niste Lakiću razumijeli šta sam... Jesam ja razumio, dobro. Ali što ste to reći, ne znači, ja moću ispitivati nekoga. Možemo, predsjedniče, ponoviti. Imamo li 16. pretres? Imamo. Ko Lakića zastupa? Vi. Predsjedniče, ja sam... I vi ili vaš kolega iz kancelarije na kojem glasi rješenje. Apsolutno nije bitno. Vi ili... I on je u Hagu. Stojanović, nema veze. Jedan i jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio. Ajmo, imamo i poslu. Aj, kad je zami je završio, nek ide. Čekaj, nek vidi. Možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Evo, imaju dva branioca, recimo, za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ništa ne znači? Ne znači. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Kako će ima, ovo ne može ispitivati u ime mog advokata. Može. Može, ali neću to. Sljedeći put ćemo dati vašem branicu. Ma da ćete vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Lakić, možemo. Dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili Branioća. Pa sad sljedeći opet pa. Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u? Ko se brine o? Nemojte čovjeka koji... Profesionalni razlog. Imam namjeru. Čak što više želim da mu... Korektan. Ima i u oba dvojica u Hagu. Znamo da je predmet Mladića. Nema teorije da ne ode. Ja ću doći. Nema smisla. Nema smisla šta. Razmesta. To puta me okružimo ovo suđenje. Ja se znam što lako govoriš. Ali nije lako je mene možemo lišta suđenja. Nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine. Zajem. Lakiću, možemo li da 23. znači onog tamo vaš branilac ispita eventualno optuženo? Prvo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo... Kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio. Ni jednog. To je nešto drugo. Pa to je nešto drugo, isto je to. A svjedok... A tako ćemo isto u žurt... Svjedok će biti sigurno, po sili zakona s 23. godine. Tako ćemo isto u žurt, gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, nije to problem. Jer, na ovom... Ali ne mogu vam postaviti... Ja sam svjedan, ne možete poslati... Ne mogu vam postaviti branioca bez vaše saglasnosti. Možete poslati da me dovedu u dnesu. Ali nećete, ja. Tako su nekad radili, primjer. Ali me je to obržilo, jer kad sam htio ispitivati, nisam mogao.
na kojem glasi rešenje. Apsolutno nije bitno. Vi ali, ili i on je u Hagu. Stojanović, nema veze. Jedan i jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio, ajmo imamo i posle. Šta? Aj, kad je zamjenik završio, nek ide. Čekaj, ajde, ja, polako. Nek ide. Ti, ja, čuj. Ne moram gledati. Možemo li predsjedavajući ikako riješiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Pa... Evo imaju dva branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ništa ćemo... ne znači? Nijedan. Ne, ne znači. Nijedan. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Dakić. Kako će? Ne može ispitivati u ime mog advokata. Može. Može, ali neću to. Ćemo dati vašem branioću. Ma daćete vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Dakić. Možemo, da, dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili branioca. Pa sad sljedeći opet, pa... Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u, ko se brine o... Nemojte čovjeka koji... Profesionalni razlog. Imam namjeru, čak što više želim da mu... Korektan, imaju oba dvojica u Hagu, znamo da je predmet Mladića, nema teorije da ne odi. Ja ću doći. Nema smisla. Nema smisla. Razmesti. Ti toliko puta me okružbu ovo suđenje. Ja se znam što toliko govoriš. A nije, ko je mene možemo 300 suđenja? Lakiću. Nije to problem, ali nije lijepo to, gospodine. Zajedno. Gospodin... Lakiću. Možemo li da 23. znači onog tamo, vaš branilac ispita eventualno optuženo? Prvo. Sve smo se mi to dogovarali i kad je bilo... Kad je svjedoci optužbe, pa ništa nismo dogovorili. Nisam dobio ni jednog svjedoga koji sam tražio. Ni jednog. To je nešto drugo. Pa to je nešto drugo, isto to je to. Pa svjedok... A tako ćemo isto žuriti. Svjedok će biti sigurno, po sili zakona, tako 23. godine. Tako ćemo isto žuriti, gospodine sudija, vi morate što hoćete. Ja kažem, ja ću doći, nije to problem. Jer, na vam... Ali ne mogu vam postaviti... Ja sam svjedan, možete poslati... Ne mogu vam postaviti branioca bez vaše saglasnosti. Možete poslati da me dovedu u dresu. Ali nećete, ja. Tako su nekad radili, primjer. Ali me je to obržilo, jer kad sam htio ispitivati, nisam mogao. Ako niste saglasni, onda ćemo odbiti zahtjev branioca. Jer ima dva branioca, vama su postavljena po službenoj dužnosti. Tako da... Sudija, završili. Ovo nije prvo... Šta ukidate meni ovako, onako? Vi... Predsjedniče, redlak. Ja sam se ponukao onome s čime ste vi prošli put mene ohrabrili. I vi ste rekli da, eto, za dvije godine ja sam jedan pretres tražio da se odgodi. Branio Čevra, i kupio sam kartu. Ja sam postavio pitanje da toga da vam izađem suze. Da. Vjerujte. Ja sam već kupio kartu. A nema potrebu, čin ćemo napor da nekoga postavimo po službama dužnost samo za to ročište, koje nema sa Lakićem apsolutno odbrane nikakve veze, jel? S obzirom na svjedoke koji će svjedočiti sljedeći. Ali možda ćemo pitanje, imi. Pa imat ćete priliku na sljedećem ročištu daću. Ko što smo imali sudija, ne, isti slučaj, ovo nas već desilo. Sljedeći put i moćete... Meni se već desilo to. Ili razumijete što govorim, Branić? Ja se izvinjavam vama, ali meni se to desilo. Sa onim svjedocima. Sa svjedocima optužbe. Niste lakše razumijeli šta sam... Jesam ja razumio, dobro. Ali što ste to reći, ne znači ja moću ispitivati nekoga. Možemo, predsjedniče, ponoviti. Imamo li 16. pretres? Imamo. Ko Lakića zastupa? Vi. Predsjedniče, ja sam... I vi ili vaš kolega iz kancelarije na kojem glasi rješenje. Apsolutno nije bitno. Vi ali, ili... I on je u Hagu. Stojanović, nema veze. Jedan i jedan ne može ići. Jedan je već tamo, a ja sam... E, onda ćete vi ostati. Predsjedniče. Evo, zamjenik predsjednika je završio. Ajmo, imamo i posle. Šta? Aj, kad je zamjenik završio, nek ide. Čekaj, ajde, ja, polako. Nek vidi. Ja, ne moram gledati.
Možemo li predsjedavajući i kako rešiti ovu situaciju? Možemo, evo, na ovaj način. Evo imaju dva branioca, recimo za Maševića, koji će formalno biti tu. A koji ima ništa ne znači? Jedan. Ne, ne znači. Ima neko da vam znači. Hoćete li da vam Rusmir bude? Kako će? Ne može ispitivati u ime mog advokata. Može. Može, ali neću to. Vašem branju. Ma da ćete vi meni koji sljedeći put, pa mi jednog svjedoka niste dali. Kako ćete dati? Plakić, možemo. Dajte nam minut samo da isključimo mikrofon. Pa znači zato što smo već tri propustili branjuče. Pa sad sljedeći opet pa. Eto šta znači. A znate odredbu ZKP-u, ko se brine o...